Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno. Kako izići na kraj sa stresom i uspješno upravljati sobom i svojim emocijama? To je naša večerašnja tema o kojoj ćemo govoriti, posebno kako nam u tome pomaže sveta Hildegarda i o tečaju koji se temelji na 30-godišnjem iskustvu u vjeri, meditacijama i molitvama za unutarnje iscjeljenje, svetopisamskim tekstovima, spoznajama iz neuroznanosti te savjetima svete Hildegarde za duhovno i tjelesno zdravlje, a to će nam sve predstaviti naša večerašnja gošća, profesorica Višnja Bartolović. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija. Jako sam ponosna i zapravo počašćena da ste me pozvali. Evo idemo reći za početak još i to. Vi ste osmislili ovaj tečaj, kako smo rekli, on je baziran na vašem 30-godišnjem iskustvu i posebno ga namjenjujete ženama opterećenim stresom, brojnim obvezama i svime onim dodatnim što ih još sputava u njihovim životima da bi se potpuno izrazile, došle do one svoje potpunosti, svega onoga što su dobile od dragog Boga, sve one talente i sposobnosti da bi mogle izaći na vidjelo i da bi zapravo bile predstavljene u svom sjaju, recimo to tako. Idemo samo se još jednom podsjetiti. Ja vjerujem da naši gledatelji vas sad već kroz ovo vrijeme, koliko smo se susretali više puta i kroz našu emisiju, i poznaju. Ali idemo reći kako je izgledao vaš prvi susret sa svetom Hildegardom i kako je on doveo do ovoga danas, ovih današnjih tema. Eto, to je jedna dosta duga priča. Negdje kad sam počela raditi nakon studija, onda sam imala velike zdravstvene probleme. U to vrijeme sam putovala poslovno po Europi i u jednom tom poslovnom putovanju nam je jedna gospođa poklonila knjigu Svete Hildegarde i tamo sam vidjela što radim krivo. Ja sam mislila da se hranim zdravo, a prehrana je bila bazirana na sirovoj prehrani i to je meni jako škodilo želucu. A kod Hildegarda sam pronašla rješenja. Eto i od tada, to je bilo prije 25 i više godina, se meni u mom životu prepliče sveta Hildegarda u raznim tim mojim potrebama. I otkrila sam njezinu, ne samo te savjete za tjelesno zdravlje, nego i još što je dakako puno važnije i nama kao vjernicima i što je Hildegardi bilo najvažnije, a to da naše duhovno područje stavimo u središte našeg života. Jer o tome zapravo sve ovisi, o tom odnosu prema Bogu. Evo, to je ono što mogu reći kao podsjetnik na moje životno putovanje i susret sa svetom Hildegardom. Dakle, od toga kako se hranimo, na koji način zapravo organiziramo svoj život, ovisi i to kako ćemo se duhovno, odnosno koliko ćemo se i kako ćemo se posvetiti našem duhovnom životu. Sve je to na neki način isprepleteno. Dosta spominjemo stres. Evo, nisu stresom pogođene samo žene, naravno to su i muškarci, ali vi ste se možda na neki način zbog nekih dodatnih obveza koje se onako u društvu vežu na ženu, možda u prvim svojim koracima ovoga tečaja išli posvetiti ženama. Koliko smo mi zapravo fokusirane na taj stres i ako nam je on u prvom planu, koje su zapravo dodatne posljedice koje onda proizlaze iz takvih situacija i što je to što radimo krivo kada govorimo o stresu, o stresnom načinu života, o tim svim brojnim obvezama koje nas guše? Imamo li mi nekakav krivi pogled zapravo kada idemo i čak poželimo riješiti takve probleme? Da, pa ako ste u ulozi majke i supruge i žene općenite, onda samim tim imate puno obaveza. A još je jedan dodatni problem što žene žele svima ugoditi. A onda u tom zapravo često puta zaborave sebe, brinu se na ispravan način o sebi.
A posljedica je toga da onda drugi smatraju, ako ona smatra da nije vrijedna pažnje sama sebi, jel? Onda se i drugi počnu tako ponašati prema nama. I sad je tu bitno da znamo da ti naši bližnji, naš suprug i djeca i ko već sve, ne ovise isključivo o nama. Mi trebamo znači u jednom trenutku reći malu bebu, naravno, trebam opskrbiti svim potrebnim. Ali ako to pređe na cijeli život tako, jel, da je samo sve ovisno o mami, to onda stvara njoj jako veliko opterećenje, iako to žene rado i rade nekad. Ali potencijalno sve, zato što ako zanemaruju prvenstveno svoje duhovno područje i taj mir kojim trebamo crpiti u odnosu s Bogom, onda se zapravo i na tjelesno područje odražava stres. To je Sveta Hildegarda jako dobro opisala. Znači, u stanju te emocionalne napetosti, preopterećenosti, u organizmu se luče tekućine koje zakiseljuju organizam, onda to opterećuje probavu, odnosno zapravo narušava tu crijevnu floru i postaje imunitet slabiji i loši. I onda iz tog svega se urušava cijeli sustav. Znači, poanta je u tome da trebamo ljestvicu vrednota promijeniti. Treba nam i kao ženama i kao poslovnim ženama i kao majkama biti prioritet Božja ljubav i da ispunjavam ono što Bog za mene želi. Bog me ne želi preopteretiti. Često puta mi sebi sami stvorimo joj, moram ovo, moram ono. Zato jer tako nekak smo odgajani, to je, ima puno faktora koje utječu na to zašto se ponašamo evo tako. Dobro je biti uslužan, hvala Bogu da jesmo, ali u tom u svom se može pretjerati. A Sveta Hildegarda umjerenost smatra vrhunskom vrlinom. Kada govorimo i o Svetoj Hildegardi, evo spomenuli ste vratiti se Bogu, vratiti se prvoj ljubavi. Tako. To je taj prvi korak. Mm-hmm. Kako ga napraviti? Pa evo, savjetuje se da si nađemo vremena, oaze, mira u našem danu, osobito je za to pogodno jutro. Kao da idete, auto ćete odvesti na benzinsku stanicu i onda ćete tamo napuniti gorivom auto. Tako i naša duša treba tu potpunu uronjenost i predanje u Božju prisutnost, u njegovu ljubav. Da mi doživimo tu našu unutarnju i ljubav, i mir, i radost, sve što ono u Bogu ima u izobilju. I onda to nije dovoljno samo čut. Mi kršćani, to baš vidim u radu s ljudima, da griješimo u tome da mislimo, aha, čuli smo da me Bog voli, Bog je na mojoj strani, ali to je samo ostalo na razini razuma. E sad, da bi se to spustilo u srce, naša duša to treba puno puta čut. Da si ponovimo, Bog je sa mnom ujutro. Bog je me oduvijek volio i cijeli život me prati i sad je sa mnom. I to na taj način dušu umirit. Kaže psalmista, kao dojenče na grudima majke, duša je moja u Bogu, u njegovom naručju. Pa tako postoje različite meditacije koje nam u tom pomažu. Sveta Terezija Avilska je preporučivala odmoriti se u naručju Božjem, odnosno još je ono da te Bog s ljubavlju gleda. I da u toj svijesti onda kad napunimo baterije ujutro, da onda u toj svijesti provodimo cijeli dan i vidit ćemo koliko ćemo biti opušteni i koliko ćemo moći prepustiti Bogu, ne htjeti kontrolirati svojim snagama sve. Da, zapravo cijelo vrijeme smo nekako, ovo što ste rekli, tu nam je u mislima i pomolimo se i vjerujemo na neki način da je Bog s nama na tom cijelom putu, ali onda kako dan odmiče ili možda više dana ili mjeseci, ovisi kakvi su problemi se našli na stolu,
dolazimo do toga, upravo toga da sebi pišemo taj popis obveza, sebi stavljamo na leđa sve što se treba obavljati i što još mogu napraviti, nisam učinio dovoljno, to nije sve. I tu si dodatno nakalemljujemo na leđa stvari koje ponekad opet zaboravimo na ono da je Bog tu, koje bi trebalo ponovno iz početka vratiti njemu i zajedno s njim zapravo ići dalje. Kako ste osmislili sve ove korake, što oni sve sadržavaju kroz ovaj tečaj o kojem danas razgovaramo? Što se tu sve zapravo mora povezati? Prvi korak, rekli ste, trebamo se ujutro prije nego odvojiti to vrijeme, možda se i ranije radi mira cjelodnevnog, dići 15-20 minuta ranije, pa onda odraditi, doživjeti puninom svom tu jutarnju meditaciju, koja nam je prvi korak. Što još? Dakle, još bih htjela dopuniti da je idealna meditacija i zapravo molitva kontemplacija. Da mi iznutra prepustimo Bogu svoju nutrinu, da isključimo misli i da samo jednu misao držimo. Recimo, ja sam ljubljena kćer Božja ili ja sam savršeno voljena zato jer je Bog moj stvoritelj. Ja? I ta jedna samo misao je dovoljno da uđemo u tu u taj potpuni mir i predanost. Jer čovjekova duša je stvorena da može vjerovati samo toj potpunoj ljubavi. To imamo samo u Bogu. I zato Isus kaže, tražite najprije Božje kraljestvo i pravednost njegova. Ostalo će vam se nadodat. A mi jurimo za ovim što će vam se nadodat, a to prvo i najvažnije često propustimo. E sad je jako važno da zaista stavimo Boga u svom srcu na prvo mjesto. Tako to nam kaže Isus, ljubi Boga svim srcem, svom dušom, svom pameti svojom i snagom svojom, a bližnje kao samo sebe, samog sebe. I tako je to sve međusobno isprepleteno, a Sveta Hildegarda nam kaže da je, evo, to što sam rekla, ljubav prema Bogu temeljna. I kad zaista puno puta sebi ponovim, aha, Bog me voli, onda mu možemo i predat sve, a istovremeno predamo, jako je korisno u duhovnom životu, to sam imala, tako me Bog vodio kroz život, napraviti jedno potpuno predanje života. Bože, tebi predajem svoj život, svoju smrt, sve ovisi o tebi. I u tom onda pouzdanju, jer pouzdat se možemo samo u nekog ko nas voli. Nekog mi možemo ići krivim putem ako, odnosno možemo se bojati nekoga, pa nećemo tom čovjeku vjerovati. Ali Bogu možemo potpuno vjerovati jer je On ljubav sama. I evo, iz tog odnosa koji je, kad mi doživimo i spoznamo ljubav Božju, onda možemo i sebe zavoljeti i prihvatiti. To vidim da brojni ljudi imaju problema, osobito žene nisu zadovoljne s izgledom, pa nisam zadovoljna sa 500 stvari, obitelj ili muž je kriv ili, znate, tražimo neke vanjske rješenja. Mnogi, htjela sam vas i to pitati, kako to promijeniti, mnogima je teško moliti za same sebe, u smislu na početku dana molimo za djecu, općenito za zajedništvo u obitelji, da nas Bog sve zajedno prati i čuva na svim putevima koje nas vode toga dana. Ali neki imaju i problema s tim u smislu posvetiti se samome sebi tog jutra, upravo to što govorite. Kako moliti sada za samoga sebe, a što je sve pred svima, pred cijelom obitelji, evo recimo, toga dana? Da, shvaćam što hoćete reći. Ali samim tim što smo došli u Božju prisutnost, što smo odlučili biti s njim zajedno, to je najveća skrb o sebi. Što ćemo zaista od Boga primiti snagu za taj dan. I onda svakako iz tog proizlazi, iz te ljubavi koju primimo od Boga, možemo sebe zavoljeti, a i onda ćemo se
i putem molitve i na druge načine brinuti o drugima i pokazivati im tu ljubav koju imamo u sebi. Rekli ste, žene imaju problem sa prihvaćanjem samih sebe u potpunosti. Koje su tu stvari, što je to što onako možete istaknuti kao neke od najvećih zamjerki? To što se uspoređujemo s drugima. Ako sebe doživimo kao original, kao neizmjerno Bogu dragocjeno biće, onda nam neće biti važno da sad je ona ljepša ili sposobnija ili što god drugo. Ja? Tako da ne smije nam naš doživljaj sebe biti uvjetovan vanjskim okolnostima. Što će neko reći ili što je neko već rekao. Istinu o nama zna jedino Bog. I on je zapravo ponosan što nas je stvorio. Jel? I mi iz te zahvalnosti prema Bogu trebamo voljeti sebe. Jel? Iz zahvalnosti prema Bogu. Jer je on se toliko se potrudio oko nas. Jel? Trebate stvoriti originalno biće koje je kruna stvorenja. Koji su još problemi koji zapravo uzrokuju stres prema vašim dosadašnjim iskustvima, razgovorima i svemu što ste do sada evo imali prilike vidjeti u radu sa drugima? Pa prvo je zapravo da definiramo što je to uopće stres. To je znači stanje jedne velike napetosti unutarnje. I kad se osjećamo preplavljeni ili poslovima ili emocijama ili tako negativnim tim stanjima, ali zapravo se u korijenu uvijek radi o strahu. Nečeg se bojim, da neću stići, da nisam još ovo napravila. Znači, kad malo proanaliziramo, je to korijeno strah. A čovjek kao psihofizička cjelina može biti samo u dva stanja. Možemo biti u stanju straha i odnosno stresa i možemo biti u stanju opuštenosti i pouzdanja. I to je znači kad to spoznamo, onda nam je puno lakše. Ne moramo sad razmišljati jer je ovo bio razlog, ono razlog. Bitno je da se sad znam pobrenuti za sebe. Da se znam umiriti, da znam uzeti, na primjer, tekstove Svetog pisma koji mi daju pouzdanja. A to je, na primjer, Bože, tebi je sve moguće. Hvala ti što si sa mnom. Isus je rekao, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. I koliko puta je ponovio da se ne bojimo, je li tako? Tako da, stvarno se tu, vidim po svom životnom iskustvu, kad dopustimo da Duh Božji, Riječ Božja u nama prevlada, a to ide ponavljanjem, osobito ako to kažemo na glas, onda se ti strahovi nemaju više mjesta u nama. Jel? Ako ćemo si ponavljati sve mogu u Bogu koji me jača. Ako to potpuno usvojimo, onda nas iz te ravnoteže i tog unutarnjeg mira neće tako lako nešto izbaciti. Tako da mi kršćani evo imamo tu veliku riznicu Božjeg blaga koje je rješenje za bilo koji problem, a samo ju trebamo aktivirati i naučiti zamijeniti naše negativne misli i strahove sa riječima iz Svetog pisma. I rekli ste jako je bitno iščitavati ih ili ponavljati na glas. Tako, zašto? Zato što kad vi nešto kažete na glas, to aktivira postupno našu vjeru. A osim toga, kad se izgovara riječ Božja, onda zlo mora pobjeći. Jer ne trpi istinu, ne trpi prisutnost Božju. Bog je prisutan u svojoj riječi. Prema tome, to je velika borba s jedne strane, ali je to i način da se naučimo duhovnoj borbi i disciplini i da iziđemo kao pobjednici. Sveti Pavao piše da nadmoćno pobjeđujemo u svemu. Nadmoćno. Znači, kad smo s Bogom povezani, sve možemo. Sve možemo. Dok... Sami po sebi ništa, da se razumijemo. Isus kaže, što imaš, a da nisi primio?
odnosno Sveti Pavel, a Isus kaže bez mene ne možete učiniti ništa. Tako, evo, samo s Bogom smo to jednom veličasni Jakov Rađa rekao nama na jednoj duhovnoj obnovi, kaže bez Boga si ništa, s Bogom si sve. I, odnosno sve moguće. Evo tako, da nas te riječi Bože moraju držati u stanju pouzdanja, odnosno same po sebi to čine ako ih primjenimo. E sad, koliko je bitno, rekli ste koliko nas strah zapravo odvaja od Boga. Da. Što zapravo se događa ukoliko ne djelujemo? Jer nekako smo svi mišljenja, stres je današnjici postao nešto sasvim normalno, aha, svakodnevno, stalno prisutno. Uh-huh. I djeca nam evo imaju već stres i to tako objašnjavamo sve sa stresom. Koliko je opasno ne baviti se sa svojim stresom? Koliko je opasno i je li opasno ukoliko smo svjesni da non stop imamo nekakve strahove, da non stop imamo nekakve probleme, a ne idemo ih rješavati? S tim da jesmo se možda i molili i pokušavali, međutim nismo ih uspjeli nadvladati. Dakle, je li to opasno i koliko i zašto? Pa opasno je zato što prvo škodimo svojoj psihi, škodimo svojem tijelu, a osjećamo s vremenom, osobito ako je to dugotrajni stres, osjećamo posljedice i gubimo volju. Može nas dovesti to u depresiju. Tako da opasno je, ali kaže Sveto pismo, moj narod propada zbog neznanja. Znači, nismo još naučili praktično vjerovati. Praktično vjerovati. I ovo što kažete, strah, ja sam počela ispovijedati strah. Zašto? Zato što vidim da je to pred Bogom zapravo i grijeh. Ja? Je, jer više sam zagledana u problem nego u rješenje. Ne oslanjam se praktično, onda ni ne napredujem duhovno. Postajem onako ustajala voda, da tako kažem. Evo, tako da tu smo, zato što smo slobodni, odgovorni za sebe, i odgovorni smo da to promijenimo. Koje su još koraci koje je potrebno poduzeti i koji su još problemi s kojima se suočavamo, možda da toga nismo baš svjesni? Evo, rekli ste, teško je prihvatiti u potpunosti samoga ili samu sebe. Mm-hmm. Teško je otpustiti neke stvari, u smislu sve moram ja, a zapravo hoćemo kontrolirati. Tako je, da. Želimo ipak iskontrolirati i sve na kraju isprovjeravati, jer nismo sigurni u druge, što činimo time sebi, a što zapravo drugima. I u konačnici, kako nam se to vraća? Ili unutar u obitelji ili šire, evo. Pa mislim da je jako važno naučiti se oslanjati na Duha Svetoga, koji nas posvetitelj, on je posvetitelj, jel, i branitelj, i da u suradnji s njim, znači kad molimo, osobito molimo, Duše Sveti, nadahni me, Duše Sveti, prosvijetli me, što je Božja volja za mene. I to nam treba biti onda prioritet. Onda smo Boga stavili na prvo mjesto. Znači, kad tražimo najprije njegovo kraljevstvo i ono što on je za nas zamislio. Tu onda i njega molimo da nam pomogne odrediti prioritete. A onda i moliti za njegova nadahnuća i onda će nam se iskristalizirati. A bitno je u vezi toga još i planiranje, odnosno postavljanje ciljeva. Jedan profesor na Harvardu, profesor psihologije Tal Ben-Shahar, on je osmislio program, jedini tečaj u svijetu koji je planuje i koji ima jako puno polaznika, radi se o tečaju o sreći. I on je savjetuje da, znači, čovjek mora se pobrinuti za svoje duhovno područje, za svoje tjelesno zdravlje, za odnose s ljudima, za emocionalno zdravlje i za intelektualno zdravlje. Znači, da uvijek nešto novo uči i tako. E sad, to se poklapa s ovim što Sveta Hildegarda kaže,
da i uči ljude kako nadvladati stres. A on kaže, znači, nemoguće je izbjeći stres, ali hoće li nam on škoditi, ovisi o tome i kako ga mi interpretiramo, hoće li nam škoditi, a s druge strane, neće nam škoditi ako nalazimo ovaj faze mira, faze odmora. Jel? Tako kaže Hildegarda da je jako važno brinuti se da smo u ravnoteži, u toj umjerenosti. Ako se pobrinem da dobro spavam, onda s druge strane trebam biti u jednom dijelu dana aktivan. Jel? Tako je to, to naša duša još može podnijeti onako jednu, normalno da je život vezan za određenu teškoće i težinu, ali onda u tom smislu je ovo ključno da si damo odmor. Jel? I da onda se prepustimo Bogu. Kad vidite mačku kak se odmara, to vam može biti primjer kak se vi trebate odmoriti. Znači, potpuno se opustiti, ostaviti sve brige i onako ne kontroliramo gotovo ništa u životu, odnosno ne možemo, jer nama je Bog prepustio da možemo kontrolirati samo ono što mislimo, jel? Što želimo odlučiti, jel želimo dobro ili zlo. Drugo je sve u Božjim rukama. Ne znam da sam, oprostite, odgovorila na sva pitanja, jer je puno toga i na različitim područjima, puno toga moramo razmišljati kad želimo riješiti pitanje stresa. Tako je. Spomenuli smo i ono materijalno, koliko se borimo s tim zapravo. Svjesni smo, živimo u takvom svijetu, to nam je potrebno, ali uopće razlučiti treba li nam nešto, smijemo li za to moliti, na koji način se uopće prema tome postaviti, jesmo li u nečemu pretjerali ili ne, to su isto neke stvari koje danas izazivaju stres i ponekad kao vjernici možda čak i imamo problem s tim što smijemo tražiti, koliko smijemo očekivati i na koji način se i prema tome postaviti. Da, ja sam se jako iznenadila. Jednom kad sam išla na ispovjed i moj pater mi je rekao da moram zaraditi što je više moguće novaca. A ja ga gledam, to je, mislim, meni malo bilo, narušilo moju sliku dotadašnju o tome. Jer zapravo čovjek koji je otvoren od Boga primiti, Bog mu to daje radi toga da drugima olakša život. Znači, trebalo bismo mi kao kršćani biti jako bogati. Zašto? Jer Sveti Pavao na jednom mjestu piše da nam Bog može dati izobilno za svako dobro djelo. Izobilno za svako dobro djelo, znači da mi imamo za sebe i još u izobilju za druge. Znači, to Bog za nas želi. A mi svojim razmišljanjima, jel to smijem imati ili ne smijem imati, zapravo to ni ne možemo primiti. Jer nismo za to otvoreni. Jer u nama su previranja i sumnje i tako dalje. Jel? Tako da, ključna stvar koju vidim u svom životu, ja sam jako sretna da su mi moji prijatelji prije 30 i nešto godina pričali o desetini kao velikom blagoslovu u financijskom području. I zaista je tako. Mi na taj način, tim davanjem, ulazimo u Božji mentalitet. A to je, Isus kaže, dajte i daće vam se. Znači, moramo računati da svaki put kad nešto dajemo, Bog će mi to umnoženo vratiti. I tako kad nešto plaćamo. Sad to djeluje kao nekakva formula u smislu, eto, ako ja dam toliko eura ili onoliko eura, da ne bi sada to bilo proračunato to na taj način. Ne, treba dati još i više. Je. Treba tako. Dati još više. Uvijek je, ali Isus to kaže. Dajte i daće vam se. Znači, on, ja mislim, od nas traži da ostavimo tu materijalnu sigurnost i da naučimo se oslanjati potpuno na njega. A to postičemo upravo toga što ćemo se odreći onoga što mislimo, joj, to mi osigurava moj život. Jel? I onda na taj način ulazimo u slobodu
i ulazimo u slobodu od navezanosti na materijalno, nego navezanost na Boga koji ima još puno više nam za dat nego što nam se čini da možemo dobiti od posla, od bilo čega. Evo, tako da je nekako to... može izgledat proračunato, ali trebamo dati kako bi rekla, vesela srca, to je jedna stvar, a druga stvar je da trebamo zaboraviti da smo dali. Neka ti desnica ne zna što čini ljevica, jer da zaboravimo, ne da mi mislimo sad da ja ću dobiti. To trebamo vjerovati da ćemo dobiti, ali kako i kada, to trebamo prepustiti Bogu. Dakle, evo, što se tiče i ovog vašeg tečaja i svog vašeg iskustva, nismo još ni spomenuli taj dio da ste i djelovali kao HGO asistentica i taj dio je inkorporiran u sve ovo o čemu govorite i na koji način danas djelujete i radite. Puno je koraka koje zapravo bismo trebali proći kako bismo znali ovladati alatima koji nam mogu pomoći da riješimo stres. Međutim, zapravo poanta ovog tečaja nije samo to nadvladavanje stresa, nego taj osjećaj koji ćemo onda zadobiti i ti svi dodatni alati koji će nam pomoći i inače u životu. Kao prvo i najbitnije da budemo bliže Bogu i da zajedno s njim onda možemo ići kroz brojne životne situacije, ali mirni i staloženi i sa potpunim pouzdanjem i povjerenjem. Da, tako je, da. Tako ako je to ono što sam zapravo mogla shvatiti iz ovog našeg razgovora. Da, dakle, ono što sam prošla na sebi kroz rad u Centru za duhovnu pomoć, jer to sve što smo pomagali ljudima koji su bili u velikim krizama, tad je bilo i vrijeme rata, pa su te posljedice za ljude bile jako velike. A to što sam onda primjerila na sebi i vidjela da djeluje, to ono što ste prošli na sebi možete autentično pomoći drugome. Tako da to dalje primjenjujem. A ključ je toga da prvo dopustimo da nam Bog nadoknadi štete koje smo prošli kroz život, jel? A pogotovo ako je naše životno iskustvo bilo trnovito, teško i tako dalje, da nas ta prošlost ne veže, nego da ozdravimo, da ne živimo, to nećemo moći izbrisati, ali da ne živimo s tim teretom emocionalnim. Da znamo da tome damo jedan pozitivan predznak, odnosno da kažemo, aha Bože, kroz to iskustvo si me ti približavao sebi. Jel? Ko bi tražio Boga kad mu nije teško? Jel? Kad je sve pet, niko ne pita. Jel? I to je nekak odgojna pedagogija Božja. Ona spoznaje naravno bolje nego mi sami, ali kad mi tu prošlost svoju predamo Bogu, onda prvo On nam jedini može nadoknaditi, jer je Božja ljubav neizmjerna. Puno je veća Božja ljubav nego što nam se ikad nešto može negativno dogoditi. Onda kad otpustimo tu svoju prošlost, onda ovo što sam već rekla, da se kroz to vraćanje Božoj ljubavi onda sebe zavolimo i razrišimo odnose s drugim ljudima u smislu da im oprostimo. Čak i ljudima koje volimo. Ima uvijek nekih zamjerki. A nije pospremio hlače ili čarape muž. Tako da onda ta zamjeranja, to bi trebali reći iznutra, ja to opraštam. Želim gledati ono dobro u toj osobi. Želim joj pomoći da bude još bolja. Ja? Tako da tu onda uvodimo red, Božji red i u naše međuljudske odnose, u svoju nutrinu i na taj način postajemo radosniji. Evo i sigurno će biti manje stresa u našem životu. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru. Molim, vrlo rado, da. I evo, nadam se da smo
vam, dragi gledatelji, dali barem neke korisne informacije i smjernice za neke stvari koje vas muče, na koji način ih riješiti i kako doći do rješenja. Hvala vam lijepa na pozornosti. Naravno, sada slijedi pregled dana, a vi ostanite i nakon toga uz Laudato TV. Srdačan pozdrav. Ovoga puta Papa Franjo u svojoj katehezi, koja je dio niza o apostolskom žaru prenošenja evanđelja, dao nam je kao primjer blaženog Josea Gregorija Hernandeza Cisnerosa, vjernika laika, liječnika siromašnih i apostola mira, koji je živio u Venezueli na prijelazu između 19. i 20. stoljeća. Jose Gregorio, kazao je Papa, bio je ponizan, ljubazan i uslužan čovjek, a u isto vrijeme bio je vođen unutarnjom vatrom, željom da živi služeći Bogu i drugima. Vođen tim žarom, nekoliko je puta pokušao postati redovnik i svećenik, ali su ga u tome spriječile razne zdravstvene poteškoće, istaknuo je Sveti Otac. U doticaju s Isusom, koji se prinosi na oltaru za sve ljude, Jose Gregorio osjetio je poziv da prinese svoj život za mir. Na kraju Prvog svjetskog rata doznao je da je potpisan sporazum kojim se završava rat. Njegova žrtva je prihvaćena i kao da je osjetio da je time njegov zadatak na zemlji završen. Toga je jutra, kao i obično, bio na misi i izašao na ulicu kako bi donio lijekove bolesnoj osobi. No dok je prelazio cestu, udarilo ga je vozilo. Bio je odvezen u bolnicu i umro je izgovarajući ime Djevice Marije. Braće i sestre, pred ovim svjedočanstvom zapitajmo se, kako ja reagiram pred Isusom prisutnim u siromasima u mojoj blizini, pred onima koji najviše trpe u svijetu? Radim li nešto ili ostajem samo promatračem? Blaženi Jose Gregorio isto nas tako potiče da se posvetimo velikim društvenim, ekonomskim i političkim pitanjima današnjice. Mnogi o tome govore, mnogi ogovaraju, mnogi kritiziraju i govore da je sve loše. Ali kršćanin nije pozvan to činiti, nego radije baviti se time, uprljati ruke. Prije svega, kako nam je rekao Sveti Pavao, moliti u prvoj poslanici Timoteju, a zatim se angažirati, ali ne u brbljanju, već u promicanju dobra, izgradnji mira i pravde u istini. I to je apostolski žar. Nakon kateheze, Papa Franjo se osvrnuo na prirodne katastrofe koje su se dogodile na sjeveru Afrike, točnije u Libiji i Maroku. Pozvao je na molitvu za sve one koji su izgubili živote, za njihove obitelji i prognanike. Podižući svoj pogled prema cijelom svijetu, Sveti Otac je također zamolio da nastavimo moliti za mir, osobito u napaćenoj Ukrajini, čije su patnje uvijek prisutne u našim mislima i srcima. U Bazilici Svetog Antuna Padovanskog na Zagrebačkom Svetom Duhu slavljena je sveta misa za sve pokojne Livnjake i Livnjanke, a ujedno je bila prilika da se okupe i susretnu Livnjaci koji žive u Zagrebu. Euharistijsko slavlje predslavio je fra Marko Ešegović, gvardijan samostana Svetog Petra i Pavla u Livnu. Uz predslavitelja koncelebrirali su između ostalog fra Zvonimir Pervan i pater Tvrtko Barun, koji svoje obiteljske korijene vuku upravo iz livanskog kraja. Livnjaci obično imaju jednu svoju večer, tako reći, susretnu se jednogodišnje, ali početak livanjske zajednice krenuo je upravo na svetim misama. I to upravo početak je bio ovdje u Bazilici Svetog Antuna, tada je bila crkva Svetog Antuna, 1987. U župnim kronikama, a i po svjedocima ljudi koji su bili na tim događajima, pročitali smo kako je upravo tada bio prvi susret ovdje i dakle to je 36 godina od toga prošlo i htjeli smo nekako obnoviti tu tradiciju. Kasnije još u nekim župama se dakle bila je sveta misa za Livnjake, u Sigetu bilo je dakle u Dugom Selu, bilo je nešto dakle sveta misa kasnije i na Ksaveru, zadnja upravo takva 2015. A ovom prilikom smo evo htjeli nekako obnoviti tu tradiciju i ponovno oživjeti tu tradiciju da kako bi se stvaralo evo to neko zavičajno zajedništvo. Po tati, ja sam osobno iz Livna, Lištana, tako da ovdje su se okupili svi ljudi koji vuku korijene od tamo ili su rodom od tamo. Ovo je susret istih vrijednosti, istih osjećaja, istih iskustava, tako da je lijepo naći se, susresti se, upoznati se možda, nova lica, izmijeniti
neka sjećanja, nostalgiju i evo ovdje tu kod Pratara na Svetom Duhu to činiti zajedno s Bogom, evo, to je ono što onda rađa neka nova prijateljstva, neka nova buduća iskustva. Nakon mise uslijedilo je druženje u samostanskom klaustru i dvorani Svetog Franje, gdje su se skupljali dobrotvorni prilozi koji su namijenjeni za djelovanje pučke kuhinje na Svetom Duhu i za potrebe liječenja jedne djevojke podrijetlom iz Livna, koja živi u Zagrebu. Ja kao predsjednik klimatske zajednice uključio sam se u ovu priču s našim svećenikom Zvonimirom Pervanom, koji je tu svećenik na Svetom Duhu, da probamo vratiti tradiciju i da povežemo naše malo ljude više sa crkvom, sa Bogom. U koroni se možda to malo izgubilo, ali evo, danas smo na misi čuli da prve mise koje smo se mi Livnjaci okupili već su bile 1987. godine. Bila je to dosta dugo tradicija i onda je se to s vremenom malo izgubilo. Korona je pospješila to da se ne viđamo, da nemamo misu. Ali evo, ovo ljeto smo došli na ideju da se skupimo i nas Livnjaka ima jako puno i u Zagrebu i okolici i da napravimo jednu misu i odluka je pala da to bude na blagdan Male Gospe i to mi je jako drago. A također mi je jako drago da smo to organizirali ovdje na Svetom Duhu u crkvi Svetoga Antuna Padovanskog, jer tu imamo i naših svećenika, imamo puno naših Livnjaka koji su aktivni u župi i u pučkoj kuhinji Caritasu, tako da ajmo reći jedna simbolika da krenemo ponovo s tradicijom, da krene ta tradicija sa Svetoga Duha. Neizmjerno sam sretna da se ovo večerašnje misno slavlje dogodilo u mojoj župi, zato što Livanjska zajednica ima susrete, a koliko je meni poznato, od 2015. nije bilo susreta sa misnim slavljem. Doista je jedna lijepa inicijativa i nadam se da neće se završiti na ovome. Ovo je susret i ova prilika za druženje i ova sveta misa nas Livnjaka znači puno. Ja se sjećam od prvih trenutaka kad smo imali mise tu na Svetom Duhu, u Zaprešiću, Sesvetama na Sigetu, gdje je bilo puno življe i puno više naroda je bilo, gdje je se čak i pjevalo, što je i fra Zvonimir rekao, i plesalo i ganga je se pjevala, bećarac. Mislim da je ovo jako lijepa prilika da se okupe, dakle, i mlađe generacije i starije generacije. I evo ja osobno, dakle, ovaj susret ću iskoristiti kako bi upoznao te starije ljude koji su došli iz Livna ovdje u Zagreb. Većina njih je tu došla bez ičega, danas su ti ljudi uspješni, dakle gospodarstvenici, poduzetnici, imaju svoje obitelji i to je dobra prilika za nas mlađe, dakle da upoznamo kako je to doći negdje u nepoznato i stvoriti nešto svoje. Ponovno oživljavanje ove tradicije i okupljanje Livnjaka na euharistijskom slavlju inicirali su Livnjaci i Livnjanke koji su aktivno uključeni u život župe Svetog Antuna Padovanskog na Svetome Duhu i župe Svetog Maksimiljana Kolba na Bijeniku. Vjerujemo kako će ovakvi susreti postati tradicionalni.